Stari grad Čakovec ili stari grad Zrinskih utvrđen je plemički dvorac u središtu grada Čakovca, sjedišta Međimurske županije u sjevernoj Hrvatskoj. U doba najveće moći velikaške obitelji knezova Zrinskih, 16. i 17. stoljeće, bio je njihovo glavno sjelo i rezidencija hrvatskog bana, u kojoj su povremeno održavane banske konferencije. Najveći je najvažniji graditeljski objekt te vrste u županiji, djelomično dobro očuvan i u novije vrijeme povremeno obnavljan, te kulturno-povijesno valoriziran i kategoriziran. Prema ranijoj nomenklaturi nosio je epitet spomenika nulte kategorije, a po sada važećoj kategorizaciji od dana 19.11.2007. godine razvrstan je u kulturno dobro od nacionalnog značaja s oznakom N23 klasificiran u profanu graditeljsku baštinu. U njemu je danas smješten raznovrstan i vrijedan stalni izložbeni postav Muzeja Međimurja. Cijeli se fortifikacijski smješteni kompleks starog grada nalazi okružen prostornom barokom arhitekturom perivoja Zrinskih. Prvi se put spominje u 13. stoljeću kao toranj ili kula, Čakov turen, jednostavne fortifikacijske konstrukcije izgrađene od drvenih elemenata. Njegov je utemeljitelj ugarski drof Dimitrije ili Dimitar Čak, mađarski Demeter Čak, po kojem je grad Čakovec dobio ime. Nešto poslije se već navodi kao utvrda, odnosno utvrđeni grad Latinski Kastrum. U jednoj ispravi kralja Karla Roberta Anžuvinskog od 27. lipnja 1333. godine. Vlasnici utvrde ujedno gospodari Čakovca i vlastelinstva Međimurje, često su se tijekom godina i stoljeća mijenjali. Utvrda se u više navrata rekonstruirala i nadograđivala, posebice u razdoblju vladavine obitelji Zrinskih i Atlon. Osim njih Čakovcem su gospodarili članovi plemičkih obitelji Buzad Hahold, Gising i zatim Lacković, Kaniški, Graf Vaceljskih, Lamberg, Ernušt, Keglević i Čikulin. U 16. stoljeću hrvatski ban Nikola Šubić Zrinski, koji je došao u posjed Međimurja 1546. godine, pretvara Čakovički kastrom u utvrđeni renesansni dvor, branjen bedemima i bastionima, te je okružen okopima napunjenima vodom, o čemu govori jedan dokument Zrinskog iz 1559. godine izdan Međimurskim pavlinima, u kojem se navodi obaveza kmetova za sudjelovanje u građevinskim radovima na objektu. Najsjajnije godine dvor bilježi za života bana Nikole Zrinskog Čakovečkog, kada ga posjećuju i podrobnije opisuju strani znanstvenici, diplomati i putopisci poput Nizozemca Jakoba Toliusa i Turčina Evlije Čelebija. U to je vrijeme u njegovim prostorijama bila smještena znamenita biblioteka Zrinjana, bogata Nikolina zbirka knjiga. Odlaskom Zrinskih s povijesne cene 1691. godine, kompleks starog grada poslije nekoliko kratkih promjena vlasnika dolazi 1719. godine u ruke grofova Atlan. U njihovo se vrijeme događa veliki zemljotres 30. travnja 1738. godine, nakon čega na starim temeljima počinje izgradnja barokne palače utvrđene zidinama, kakav izgled u osnovi zadržava do danas. Atlani prodaju 1791. godine za 1,6 milijuna forinti cijelo svoje međimorsko imanje grofovima Feštetićima, plemičkoj obitelji podrijetlom iz Hrvatske, ali tada već mađariziranoj. Oni u 19. stoljeću postupno na svojim posjedima provode industrializaciju, pa tako i Čakovački stari grad djelomično koriste u gospodarske svrhe, otvorivši pogon za proizvodnju šećera. Nakon Prvog svjetskog rata Feštetići se 1923. godine povlače, a dvorac kupoprodajom dolazi u ruke najprije trgovačkom društvu Slavonija DD iz Zagreba, koja se bavila prometom drva. A zatim od 1933. godine udruženja za Natalija iz Čakovca. Za vrijeme Drugog svjetskog rata u njemu je djelovala mađarska okupacijska vlast od 1946. godine do 1954. godine, ekonomska škola i đački dom. Novo osnovani muzej Međimurja preuzima objekt 1954. godine i ima tu svoje sjedište do danas.